Protekli 31. Mladi Fest održao se u nešto sažetijem obliku. Zbog pandemije koronavirusa koja je u cijelom svijetu djelomično paralizirala 2020. godinu. No pripreme za ovogodišnji 32. Mladi Fest privode se kraju. Mladi Fest će započeti u nedjelju molitvom krunice u 18 sati. Ostalo još nekoliko dana zadnjih priprema kako bi sve to prošlo u najboljem redu i kako bi svi oni koji dolaze, bilo iz naših ovdje zemalja Bosne i Hercegovine, Hrvatske, ali i svijeta, kako bi mogli dobiti sve ono što traže i kako bismo i mi mogli ponuditi i ispuniti njihova traženja. Na festival se svake godine okupi oko 50.000 mladih iz cijeloga svijeta, koji u molitvi, pjesmi, zajedništvu i svjedočanstvima svjedoče radosnu vijest i ljepotu kršćanstva. Mi smo malo promijenili program u odnosu na prošlu godinu. Prošla godina je bio program samo u poslijepodnevnim satima, tako da ove godine će biti i program i prije podne. Svako jutro će započimati u 10 sati sa molitvom, katehezom i svjedočanstvom. Trajat će do 12 sati, zatim poslijepodnevni program započinje u 17 sati, također sa svjedočanstvom, pjesmom. U 18 sati je svako večer krunica, zatim u 19 sati euharistijsko slavlje, te nakon toga se program nastavlja klanjanjem Isusu u presvetom oltarskom sakramentu, čašćenjem križa, raznim procesijama, te jednu večer će biti predstava zajednice će na kolo iz Međugorja. Geslo ovogodišnjeg Mladifesta dolazi iz Matejeva evanđelja, te glasi koje dobro moram činiti. Iz Matejeva evanđelja iz 19. poglavlja, koje upućuje bogati mladić koji dolazi Isusu sa svojim traženjima, i vjerujem da ovo također odražava se i na živote tolikih mladića i djevojaka koji dolaze u Međugorje sa svojim traženjima, sa svojim željama i koje ovdje postavljaju Gospodinu. I vjerujem i po svjedočanstvu mnogih mladih iz svijeta znamo da oni ovdje uspiju pronaći odgovore na svoja pitanja koja postavljaju sami sebi i da se svojim kućama vraćaju obogaćeni i promijenjeni. Prijašnjih godina najviše posjetitelja dolazilo iz Poljske, Španjolske, Italije i Irske. Iz turističke zajednice ističu da su očekivanja ove godine dobra i optimistična. Moramo biti, kažem, oprezni, vrijeme je takvo, ne daje nam mnogo izbora, moramo prihvatiti sve okolnosti kakve jesu, one nažalost nam ipak ne idu u prilog, mada smo, kažem, zadovoljni da je barem ta epidemiološka situacija trenutno kako tako pod nekakvim nadzorom i kontrolom i kod nas i u bližem okruženju. Tako da, kažem, možemo biti ovako optimistični pred festival, a nadamo se da će i cijeli 8. pa i 9. mjesec polučiti dobre rezultate. Ovogodišnji Mladifest završava u petak 6. kolovoza, kada se ujutro u 5 sati na Križevcu slavi sveta misa zahvalnica i službeno završava susret.